Cijelo to vrijeme Bjelovarsko-bilogorski ŽUC ima VD ravnatelja, do dana današnjeg nema imenovanog ravnatelja, iako je rok za imenovanje ravnatelja od godinu dana, ima nepravilnosti u provedbi javne nabave. I isto tako, upravno vijeće ŽUC-a se nije sastajalo od srpnja 2015. do kolovoza 2016. iako je u 2015. godini za rad upravnog vijeća potrošeno oko 260.000 kuna. Kad to sve skupa pogledamo i kad pogledamo izvještaj koji je ŽUC objavio na svojim stranicama za 2016. godinu, gdje je 2016. godina završena sa ukupnim obvezama od 36 milijuna, gdje imamo dospjelih, a nepodmirenih obveza od 11 milijuna, i isto tako gdje se sad kredit, pošto je jedna godina otplaćena, smanjio na 15 milijuna i 400, onda znači da su se ovi nepodmireni još više povećali, jer je ukupno sad 36 milijuna, onda možemo izraziti ozbiljnu zabrinutost za funkcioniranje ŽUC-a našeg. I isto tako kad pogledamo u kakvom su nam stanju ceste, onda vidimo da u stvari ŽUC, kako je vođen kroz cijelo ovo vrijeme, nije u stanju dati pravi odgovor na ono što nam je potrebno u županiji. I zbog toga izražavamo zabrinutost i tražimo od ljudi koji vode županiju, od župana, a onda da to prenesemo i na županijsku skupštinu, jer županijska skupština ta koja treba o tome odlučivati, a izvještaji na županijsku skupštinu ni ne dolaze, da u što kraćem vremenu ili smijeni upravo vijeće ŽUC-a koji ne radi, a vidjeli smo primjere gdje je to župan kad je htio radio i preko noći, znači ispada da je u stvari on zadovoljan sa radom u ŽUC-u i mislimo da tako stanje neodrživo i treba nešto promijeniti.